Pozdrav ljudi, evo nas na vašim pitanjima, pa ajmo odmah krenut. E, ima puno pitanja e, koja, evo moram priznat da sam ih ja sam zaboravio, a baš to dobro. No. Kaže ovako, jesu li ga Japanci, e, kada su shvatili da dolaze iz Hrvatske, ispitivali o Mirku Krokopu, s obzirom da njegov status božanstva u Japanu? Pa nisu toliko, da vam budem iskrati. Ne. Nisu toliko. Znate, oni tamo imaju definirane fanove. Ovo je fan toga i on je lud za tim. Ovo je fan toga i on je lud za tim. A ovo je fan toga i toga se drži. I ne miješaju oni to. Ok, super. <laughs> Kaže, može li Gosu sprediti Dinamo 90-ih i 0-ih kada je bio igrač i sad kada je trener? Od strukture kluba igrača je li bio jači tad koja je razlika u nogometu i slično? Heinel uh, je jači sada. I Heinel je svake godine jači. Od strukture kluba mogu reći da je Dinamo strašno napredovao i da je otišao na jednu dvije stepenice veću razinu. E, kad bi uspoređivao ekipe, to smo već pričali, smo ekipa iz 98. i ova današnja, to je Alpari ekipa. Oh. To možemo reći da je ona ekipa iz 98. bila na drugom mjestu u Ligi prvaka, ali drugi onda nije išao dalje. Da je ova igrala četvrt finale Europa Lige i da je prezimjela u Europi. Znači to su... Tu je, negdje, tu je negdje. Te ekipe su tu negdje. Da ok što mislim o organizaciji europskog prvenstva mislim da je to katastrofa iskreno katastrofa da se europsko prvenstvo igra na 12 različitih lokacija da nema one simbioze u jednoj državi da, da nismo svi stacionirani da ekipe nisu u toj državi da navijači ne posjećuju mislim i korona je tu odigrala jednu veliku ulogu ali mislim da je organizacija općenito da se jedna grupa igra u Azerbejdžanu, druga pa onda drugu utakmicu igraš u rimu mislim da su to notorne gluposti. A šta ovo kad jedna reprezentacija putuje 15.000 km, a druga igra u svom dvorištu? Pa to vam velim. To, to, to mi je grozno. Evo, to mi je osobno grozno. Jer nemaš opće neki onda osjećaj da si ti na nekom evropskom prvenstvu, nemaš taj osjećaj kakav je bio prije, da si ti stacioniran, da su škoti praktički doma, a da mi putujemo s Hrvatske. Ti imaš osjećaj da ideš na neku gostujuću utakmicu. Mm. Idemo draj tu utakmicu i onda se Ko vraćamo. Kao kvalifikacijama. Kao u kvalifikacijama, da. Evo, osobno, osobno mislim da je totalno promašeno. Okay. Kaže jedno nenogometno pitanje, s obzirom da mi je velika želja obići Japan. Kaže, što preporuča od ruta van standardnih turističkih što ga se najviše dojmilo u Japanu? Evo, kaže, savjet za ako bi boravio turistički tamo mjesec dana pa mjesec dana, onda mu je najbolje da krene od Tokija pa prema Niše. Znači od Tokio, Tokio, Yokohama, Nagoya, Kyoto, obavezno Kyoto sa svojim templovima, o Osaka sa svojim... Kyoto je stari glavni grad, jel tako? Da. Kyoto. To, kio. Dokušite. <laughs> mm. Znači, samo okreneš. I to ima isto jedna priča zašto je tokio postao glavni grad ali nećemo sad. znači i apsolutno bih preporučio da posjete hirošimu i da probaju okonomijaki od njihove klope da probaju ramen da probaju udon i kaj još ako će ići u osaku, osaku se zovu oni njihovi Kad dođe u osaku ako će prit pitati za njihovo tradicionalno jelo, oni će mu odmah reći. Ne mogu se sad točno sjetiti kako se zove. Tako da ovoga, stvarno Japanje je jedno prekrasno putovanje. Sad kad si spomenuo e, njihovu tu tradicionalnu hranu, recimo u Zagrebu se ta gastronomska ponuda jako proširila zadnjih 50 godina. E, kako se, se čine ove japanske ponude u Zagrebu? Dobre, dobre. Imamo dobar, imamo dobar taj suši u ramaki i ovo imamo taj jedan dobar nivo. Mislim da nam fali taj udon, da bi taj udon bio apsolutno pogodak. Vjerojatno i taj okonomijaki. Uh -huh. Neko ko to prvi napravi, mislim da će i tekak... A je To je biznis prilika. A? Ko će to napraviti prvi, mislim da će i profitirati. Mislim da se onaj tepanjaki isto interesantno, ali mi Hrvati ne volimo da nam smrdi odjeća poslije restorana, tako da mislim da će morati napraviti neku dobru ventilaciju i ovo. Svašta ovoga, ima tamo što bi se moglo naučiti od te tempure. Ima, imaju oni stvarno sjajnih restorana i sjajnih kuhinja. E, mi smo možda iskoristili potencijal od jedno 20%. Okej, okay, cool. Da. Kaže na tom tragu gastronomije, a koji je najbolji kolač u ženinoj slastičarni? E, pa najbolji što svi pričaju oko tom kolaču to je Nina Mia. Mm -hmm. Tako se zove. Znači to je od karamele i maline. Okej. Okay kaže ovako ovo smo odgovorili ali pročitat ću ne kaže nakon odličnih utakmica na u osam svjetskom prvenstvu i ligi prvaka sigurno sam si imao pregreš ponuda velikih klubova to si pričao što je bilo presudno za ostanak u dinamu pa jednostavno nisu se prihvatile te neke ponude a kad su i došle neke ponude tražilo se više pa se nije to sve izrealiziralo a onda na kraju sam otišao kao slobodan igrač Evo jedno genijalno pitanje, ja. više ovo mi uopće nije palo na pamet, ali fakat bili ste suigrači, iako je on e, poznatiji po svom e, vremenu u Werderu, ali sad kad se sjećam da, Kaže, što kažeš na fizičku transformaciju svog nekadašnjeg suigrača, Tima Vizea? Jeste Uf, li u kontaktu? Nisam u kontaktu, ali Tim Vize je već onda bio jedan specifičan lik <laughs> ovoga kad smo bili u Kaiserslauternu, tako da se apsolutno ne čudim njegovoj transformaciji. Daj koju priču o njemu, da. volim. Ma joj, on, već je onda nosio sve premale majce, ako ćemo iskreno, ono, nad kako bi rekao, one one uske di puca sve na njemu. E, išao u solarije, e, bio kako bi rekao, ono, kvarco se precrn. E, mislim da sam vam sve rekao, dalje neću ovoga uopće pričati, jel. A bi odličan gol, bi odličan bio odličan gol. Bio Bio dobar gol. Bio dobar gol on sa njima sam zvonao u Werderu da je ono bio u konkurenciji za najbolji golman na Bundesliga. Bio je i dobar u slauternu. Ne bio otišao iz Slauterna no. u Werder Bremen, a Werder Bremen ima jako dobru skautsku službu. Iako su i oni sad ispali iz Lige. Da, nažalost. Od kad si otišao Alofs, je je? Je, Klaus Alofs. On, on je praktički držao to sve sa Tomasom Šafom. Mm. Da. Da, od su njih dvojica otišla, nekako su otišli u isto vrijeme. Da. I onda vidite zapravo koliko vam ipak neki ljudi znače. Ja. Ja. Da. Da, bili su sa... Bili su prvaci bili sa su Prvaci, i, da. A Iltonom, ne, prvaci i osvojili su i kup, ja mislim. Da, tako. Da, tako da ovoga su bili vrlo interesanti. Pa mislim, pa mi smo igrali kvalifikacije Lige prvaka s njima Joj, da. 2007. ili a, 2008. To je Diego došao na teren i bilo je gotovo. Da. Evo, to je, na, to je jedna od najdominantnijih igara u Maksimiru, str igrača stranog kluba, što sam ja vidio. Da, i tu je Branko Ivanković, kojem su se svi onda smijali, rekao da je Luka Modrić bolji igrač od Diego. A možda je tom izjavom i napali onda bio Diego. <laughs> Ali je bio u pravu. A kako ste bili na toj utakmici? Mislim taj Werder je bio fenomenalna ekipa, kako kak se to djelovalo iz, iz prve. Oni, oni su bili kao fenomenalna ekipa ali mi smo njih razbili u vremenu. Tako je. Znači mi smo doslovno njih razbili mogli u vremenu biti na polu vremenu. i da smo mi imali bolju realizaciju, mi smo lagano mogli tak da smo mi bili uvjereni da ćemo mi njih proći u maksimiru. I vidite kak je to, kak ti fali ta jedna doza ipak sreće. Ja se sjećam, to prvo povrme u bremenu. Ma to je bilo... 5-0 je moglo da. biti glatko. Da. I Mislim. onda je Balaban na kraju zabio onu priliku koja je bila najslabija. A prije da. toga 3-4 puno bolje su bile promašene. Je, je. Tak da ovoga velim. I onda u Maksimiru... kak bi rekli, bila je jako dobra atmosfera, sjećam se i pun stadion i, i, i mi smo svi bili napaljeni. I, i, ali na kraju ipak ipak nismo još bili zreli mm. za napraviti iskorak. Da, i taj gol u 90, to je praktički 30 da. metara u da. vremenu, da. to je bilo ono... Da, dogodi se. I onda, ali mi slavimo... Je li tu Koho već bio? Ja mislim da je, ali nisam siguran. Nisam da. siguran. I on je nama, kak bi rekao ono, kak, kak je to nekad nepravedno... Znam uh, da možda sad ću reći neke stvari koje se navijačima neće svidjeti ili nešto, ali mi ne možemo uspoređivati koliko smo mi imali u tom trenu kvalitetnih vratara od Koha. A on je ispao idol zapravo e, e, navijačima i svima. A kad bi oni zapravo vidjeli kak je on izgledao na treninzima i kak je pristupo tom svom poslu, kak je on branio i kak je zapravo on nije kvalitetan golman, ovoga, možete pitati bilo kojih igrača iz te generacije s kojim smo mi, mm. koji su bili u ekipi, mišljenje, da vam kažu iskreno mišljenje o njegovim trener, ovim vratarskim kvalitetama, jako bi se svi iznenadili. Ja mislim, po tomu butine bio za dve klase bolji golman. Kad, već kad smo na tome. Apsolutno se slažem. I u tom trenu su i Turina i Lončarić bili puno, puno kvalitetniji i perspektivniji golmani, samo kad su u, tom, u, u tim ljetnim pripremama kao da je džavo ušao u njih. Da prostite kakve su gluposti radili i kako su se ponašali, da su ovi jednostavno doveli koha da ih očito malo razdrmaju, razbucaju i na kraju ovaj ostao na golu. No. Da. Kaže, smatraš li iz ove ovaj perspektive da si mogao dobiti priliku u nacionalnom dresu? To smo odgovorili. E, Kakav je oče doći na Ground Zero, odgovorili. Dobro, pitanje sljedeće. Koji vam je najdraži suigrač s kojim ste dijelili slačionicu? Pa, bez konkurencije, Igor Bišćan. Kakvim ste danas odnosili? dobri da. Prijateljskim i sve u redu. Ok. Najdraži trenutak u karijeri? Najdraži trenutak u karijeri, sad kad ga okrenem, ono kad sam baš sad se okrenuo nazad i analizirao sve, to je taj prvi gol u finalu Kupa u Varaštinu. Čak nije ni taj gol u... Čak u, nije ni portu. Čak nije ni portu u Ligi prvaka, jer ovo je ipak, kako bi rekao, finale Kupa, odlučuješ neku utakmicu, dobivaš 1-0, ulaziš k'o klinac na poluvremenu na 0-0. I ne znam, nekak mi je taj, to mi je, to mi je bio ono, naj, najveći trenutak sreće. Da. I to osvajanje onda tog kupa i proslava i, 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 jednostavno to, to je bilo apsolutno, kako bi rekao, u transu. Mm. Kaže, može li se Mihael presjetiti nekih anegdota iz Slačionice iz vremena kad je bio igrač? Tko je bio najveći mangup iz Afrikanza u Evo, možemo obje Slačionice. Ovu zvijezdanu do 2000, 2001. i onda ovu kasniju. Kakve su bile atmosfere? Ova 98. je bila stvarno jedna... Tu, tu je bio Robi. Tu je bio Mara. Kad imate Maru u slačionici, sve vam je jasno. Ovoga. Gdje je on jedan nevjerovatno duhovit, smješan e, i sve. A opet u drugom pogledu, kad izađe na teren, je jedan gladijator. Koji želi pobijediti i koji, e, koji je onda unutra 300%. Ljudi znaju samo ovu njegovu stranu, tu šaljivu stranu i ovo. Dok, na primjer, ima nevjerovatne organizacijske sposobnosti. Dok i nevjerovatno je talentiran u tim međuljudskim odnosima i ovoga, jednostavno, on je onak za ekipu stvarno top. Kad imaš takvog jednog u ekipi, to je top. Robi Prosinečki koji nas je sa svojim pričama iz Crvene zvezde, iz Reala, iz Barcelone kad se vratio, a ti si klinac pa kad ti prepričava te neke priče, to je nešto nevjerovatno. Mm. Da. A ovo kasnije da. kad su oni svi otišli? Ovo kasnije kad su oni svi otišli, onda ko je bio tu jedan ovako šaljiv i, i sa svojim upadicama i ovo je bio Boško Balaban sa ja, onim svojim crnim humorom i, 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 i provalama on je bio ovak isto jedan smješan i, i, i zanimljiv lik u, u, u toj slačionici. Moram e, istaknuti Davorovu Grinca isto, koji je stvarno jedan ovak kad ga imaš u ekipi, imaš kvalitetu, ali imaš i, i onu dozu dozu, kako bi rekao, dozu zezancije, mm -hmm. e, sarkazma, e, profesionalnosti i, i, i jako dobrih savjeta. Igračkih savjeta. Čovjek koji mi je pljesko poljud, ne? Da, igračkih, igračkih savjeta gdje ti točno u jednom trenutku zna reći kako, šta, ali da to ima smisla. Mm. Da. Ok, Cool. Mogu bi ja pričati o tim anegdotama, ali to je stvarno... To bi sad stvarno trajalo jedno tri dana, a i vjerojatno bi... Nije baš i toliko toga za javnost kakvih je tu anegdota sve bilo. <laughs> Kaže, koliko se razlikuje nogomet u Japanu od Europskog? Može li se povući neka paralela tamošnje lige s nekom ovdašnjom? Pa možemo i povući s Austrijskom ligom bez okay. problema. Austrijska, Belgijska liga to vam je na tom nivou. Mogu čak reći možda čak i nizozemska ako izuzmemo sad ajaks koji će igrati ligu prvaka i koji pobjedi real madrid u ligi prvaka. Ali vidjeli smo na, na primjerima to klubskog svjetskog prvenstva da je japanski klub praktički igro finale te e, klubskog svjetskog mm. prvenstva s real madridom je jesu su bili produžeci ili nešto što ne nešto se tako izdešavalo. Ali da oni ovo južna Amerika i da... se južna Amerika, prođe se prvak Afrike to bez ikakvih problema. Tako da mislim da je to u tom nekom rangu. Da. Ok, cool. Mislim, to je jako daleko, pa ljudi nemaju uopće predodžbu kakva je to liga i ovo, ali to vam je tu negdje. Austrijska, Belgijska, Nizozemska liga, na tom nivou su oni. Cool. Da. Zanimljivo pitanje. Koliko je teško ući na njihovo tržište, budući da svaki klub smije imati samo tri stranca, a oni su, barem što se nogometa tiče, orijentirani na Brazil. Kako to da su onda došli do tebe? Zato smo igrali prijateljsku utakmicu s Dinamom u u Turskoj na pripremama. Uh -huh. I tu su, tu su me oni vidjeli. I za godinu dana su me doveli. Tu me je vidio taj Mihajlo Petrović trener i trebalo mu je za tu poziciju, mu je trebao baš takav tip igrača i tu je već on mene bezicirao kako se ono veli, ali jako teško je ući na japansko tržište jer su oni stvarno okrenuti jako na brazilsku stranu i za njih su brazilci najbolji nogometaši i kad dovodimo stranca onda hoćemo dovesti stranca brazilca. Da, Marketinjski je to jako dobro prezentirano i onda mogu to i opravdati i puno njime lakše i za europske igrače govore da su skupi. A zapravo na kraju su njim brazilci skupi. <laughs> A kak su brazilci? Mislim brazilci su onako sve udilj poznati kao nogometači koji se jako teško prilagođavaju na drugačije uvjete i zbog toga Pa je, on... ali zato oni ne traju toliko dugo u Japanu. Okay. Oni ne traju toliko dugo u Japanu, oni se zadržavaju maksimalno 3-4 sezone. Normalno ima iznim, iznimka. Imaš Leo Silva ili Douglas koji je bio u Hirošimi, sad je u Kobeu, ali je isto izašao jedno vrijeme van pa se opet vratio. Pa tak, ima Lukas koji je igrao u FC Tokiju, ima par igrača koji su ostavili jedan veći trak, ali u većini slučajeva to vam je godina, dvije i promjena. Sad kad već pričamo o srancima u Japanu, iz viša sam izvora čuo da je Pixi Tojković tamo nogometno božanstvo. Je, je. On vam ima čak kip ispred stadiona u Nagoji. On je stvarno igrački, šta je on napravio tamo, to je ono, za, njih, za razvoj te lige i onda kad je on bio tamo, on je stvarno njima donio i popularnost, i popularizirao je taj sport, i kako je on igrao. Ali vidite, na primjer, on prve godine kad je došao tamo je bio više povrijeđen nego što je igrao. Ali tim svojim nekim pristupom, tim svojim ponašanjem eh, oni njega ostavljaju. A Dragiša Obinića, koji je praktički prvi strelac Lige, ne produšuju ugovor. Zanimljivo, da. Jel kužite? Uh -huh. Znači, vrlo je bitno kako se ophodiš s njima, kako se ponašaš, kakav dojam ostavljaš. Znači, ok, istolerirat će ti jednu slabiju sezonu, povredu ili nešto. Pa će ti dati još jednu šansu i ako normalno onda i to na terenu pokažeš, onda, onda je samo pitanje koliko ti želiš i koliko ćeš ti dugo tamo igrati. Ali. Pružit će ti još jednu šansu, ali nikad nećeš dobiti dvije šanse. Ali, ali, samo, ali samo ako se znaš ponašati, ako imaš taj neki odnos koji oni misle da bi trebao imati. Ovo s čime smo počeli. Da. Moraš I, poštovati kulturu. Da, ne? i Pixi je prvi koji je osvojio s nagojom prvenstvo. Kao trener onda. Mm. Znači on da. je stvarno... On je kao igrač napravio tamo, a onda ih je kao trener odveo do prvog naslova prvaka. Ok, cool. Uh, kaže ovako, kako se čini japanski stil života, to smo odgovorili. Koliko je bilo teško naviknuti smo odgovorili, uh, na koje se stvari možemo ugledati, to smo objasnili. A kako se snalaziš s japanskim jezikom? Pa znam. Ljevo, desno, napred, nazad, di bi trebao ići, nešto pitat, nešto se sporazumjet, to mogu. Ali da ga ja mogu sad razviti konverzaciju kako mi sad tu pričamo, mm. to ne mogu. Mm. Da. A zato ti kćeri mogu? Zato mi kćeri mogu, pa sam imao onda, sad danas imam e, osobne prevoditelje, kako bi se ono reklo. Da. E, za japanski trebaš sjest, trebaš naučiti pisati hiraganu i katakanu. E, za to ti treba, kako kak bi se ono reklo, moraš zagrijati stolicu. Ja da budem iskren, bio sam ljen. Hm. Jer nisam planirao ni toliko dugo ostati tamo. Sad mi je žao da nisam svaki dan odvojio barem pola sata pa krenuo učit e, pisat i čitat jel bi onda puno lakše pohvatao jezik i, i na kraju bi vjerojatno mogao i pričati i, da. i normalno komunicirati s njima ali vi čim dođete oni vama odmah parkiraju jednog prevoditelja do vas i on vam je na raspolaganju 24 sata da kužite a i prve tri godine sam imao trenera sa svog govornog područja tako da ovoga praktički poslije nisam ni toliko dugo planirao bio osta tamo. I jednostavno godine prođu, a ti shvatiš da si bio da prostiš mlati glup i ovoga i nisi zagrio stolicu i nisi naučio jezik koji ti je zapravo bogatstvo. Ali koliko sam ja bio glup, toliko nisam bio glup za svoje kćeri, da moje kćeri danas pričaju jedna i druga japanski. Da, to je ono strašan kapital, ne? Da. Tako da, ajde, barem tu nisam napravio grešku. Da. Evo jedno pitanje, zanimljivo s obzirom na, na kontekst trenutačnog života u Hrvatskoj. Kaže, jesi li tijekom života u Japanu, jesi, imao iskustvo s potresima? I kako se Japanci ponašaju u tim situacijama? E, kaže, imali smo nešto iskustvo u Hrvatskoj, pa kakve Japanci te potreske hendlaju? E, oni imaju, oni su sad prije par godina uveli u mobitele Znači to nema, aplikacija nema ništa, nego jednostavno to javlja preko njihovih tih kompanija. Kao što mi imamo Tekom ili VIP, oni imaju građano i znači oni ti jave do nekih minutu prije, te upozori mobitel, počinje jako zavijati, tuliti, to je specifičan zvuk, da će se desiti potres. Mene je više prepo taj zvuk, na mobitelu u srednoći, noći, jel ne znaš kaj se dešava, ono, kaj zvoni, jel me neko zove ili ne, prvi put sam ga čuo u životu. I stvarno, nakon minute se počne malo trest, a njihove zgrade su tako projektirane da se one praktički zaljuljaju malo i nema tu... Nema one tutnjave isto, kakva je bila tu kod nas. Mm. I oni su od malih nogu istrenirani. Oni imaju vježbe u školi, šta se dešava kad je dešava potres, oni zapravo traže prvi mogući zaklon. Oni imaju spakirane već e, ruksake sa vodom, sa krekerima, sa čokoladom, sa maramicama, sa rezervnom e, odjećom i obućom koje će pokupiti kad se potre smiri, kad bi mogli izletiti van. Znači oni nikad ne izlaze iz kuća ili nečega, nego traže zaklon da njim nešto ne padne na Tako, njih. Tako je, na glavu. Ako... Da, znači tek poslije kad se to smire, oni izlaze van na ulice. Ali oni ne rade od toga nikakvu paniku ni dramu, jer jednostavno to je njihov, u njihovoj, njihovim životima nije svakodnevno, ali desi se jednom, dva put mjesečno, te strese nešto. Ja sam imao sreće u Hirošimi, šta Hiroshima je na tom jednom dijelu gdje nema praktički puno potresa. Znalo nas je u, de u devet godina što sam bio tamo, možda sam doživio pet, šest potresa. Ali svi su bili do, tih, do tog nekog maksimuma od pet mm -hmm. stupnjeva. Dok u Tokiju sam doživio jedan veći, ali isto smo bili usred noći u hotelu na ne znam kojem šestnestom ili dvadesetom katu praktički smo se zaljuljali, bio iznad, ja mislim iznad šest je bio. Wow, da tu rokne taj od šest, porušio bi vjerojatno od, Ode Zagrebne, da. da. Kužite, ali tam se zapravo ništa nije desilo. Ljudi su nastavili spavati. To je zbog arhitekture. I to je zbog arhitekture. Jel, ja sam malo pratio, ono, zanimate. Ono, kad prolažiš ulicom, zake je neke tak dugo zatvoreno kad počinju graditi. I onda kad dođu do razine ono, do nule, ovo naprave za dva, tri mjeseca su oni gotovi. Oni ovo rade, ove dole temelje i ovo sve oni rade najduže. Znači to kod njih traje po pet, šest mjeseci ta arhitektura u zemlji. Zbog potresa. Da, zbog potresa. Znači imaju točno propisane valjda kako to rade i grade i to je to znači praktički spremni su. Znači, su spremni. praktički njima potres od pol od ne može srušiti zgradu wow. novi u zgradu znači on može porušiti možda one njihove koje su napravljene u tim selima one niske kuće ali praktički ni toga nisam vidio da je nešto porušeno njima najveću štetu koje je napravio napravio je tsunami. Da, ali protiv vode nema obrane. Da, protiv vode nema obrane. Znači tsunami je njih pomeo. Znači taj potres od tog potresa koji je onda bio stvarno jak, a mislim da se nijedna zgrada nije srušila. 2011. godine da. Dobro, ali to je zato što su kroz stoljeća se naučili nositi. Ne, jer da. su na tom tektonski nevjerojatno aktivnom području. Ne. Dobro. E, ajmo dalje. E, bili volio biti trener nekog prvoligaša ligaša i koja ti ne želja po pitanju igranja u nekom klubu. To smo odgovorili. Imali primjerice neki klub iz Liga Petice u kojem bi volio da se dobio priliku? To smo isto odgovorili. Ajmo dalje. E, u čemu Hrvatska... E, i zadnje pitanje. U čemu Hrvatska griješi na velikim natjecanjima? Na ovom euru nešto očito nije štimalo. Je li do manjka zajedništva ili nam nedostaje igrača na nekim pozicijama dok se guralo na pozicije neke druge igrače? Ajmo onda ta dva pitanja. Je li mi u nečemu griješimo na velikim natjecanjima? Kad pogledamo Rusiju gdje smo bili drugi na svijetu, zemlja od 4,5 miliona stanovnika, ne znam da li nas ima 4,5 miliona sve zajedno, kad pogledamo 98. u francusku mi smo mi uzeli broncu i, i srebro daj bože da u budućnosti tako riješimo. Ako me shvaćate šta hoću uh -huh. reći praktički mi smo bili sudionici svih od samostalne države sudionici jedno svjetsko, jedno jedno, je, propustili smo jedno svjetsko jedno europsko prvenstvo znači mi smo kao mala nacija neverovatno uspješni na tim prvenstvima. U sami dolazak. Znači, normalno da nam uvijek mi smo takvi, po prirodi smo takvi da mi bi htjeli da smo mi danas u finalu. I to je apsolutno, trebamo biti takvi. I trebamo imati taj i ovaj. Ali da bi se to sve desilo, mora se poklopiti sto drugih stvari. Forma igrača, da ti da se potrefi da je njih 12-13 u top formi. Da su imali se, dobre sezone iza sebe. Da su, došli, da su došli puni samopouzdanja, Da su došli... Kak bi ono rekao? Da su došli i gladni još uspjeha. Da se napravila dobra kemija među njima. Ja mislim da je jako bitno tu napraviti to jedno zajedništvo. Ali to ne možete napraviti na umjetni način. To se jednostavno mora desiti. Organski, jo? To se jednostavno mora desiti. To se jednostavno mora kliknuti. Jel mi da smo prvu utakmicu na Evru pobjedili, pa da smo drugu pobjedili, pa to samo raste samopouzdanje. To, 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 jednostavno, to po defoltu onda ide, kako bi se ono rekao. I onda te tu još malo pomazi sreća, kao što nas je pomazila sreća isto u Rusiji. E onda... Jer ipak bez tih nekih stvari i normalno da, da mi možemo sad reći a možda smo ovo mogli ovako, možda smo ovo mogli onako. A ili znaš da bi bilo bolje ili bi bilo lošije? To ne, to ne možemo znat. Jednostavno ne možemo znat. Mi smo na kraju ispali od Španjolske. U produžetku. U produžetku. Jedne Španjolske koja od najranijih kategorija ima isti stil, razvija isti stil, svi treniraju isto, svi isto igraju gdje su svi perfektno obučeni. Ne znam kako bi rekao ono. Normalno da smo nezadovoljni kako se ono veli. Bili bi svi najsretniji da smo prošli Španjolsku. Ali moramo biti realni. Moramo biti realni. Ja mislim, ja polazim od sebe. Ako vidim da je netko bolji od netkoga, na nekoj poziciji i da bi ja radio protiv sebe ili protiv, kak bi ono rekao, protiv, protiv svoje ekipe, pa valjda toliko svi ludi nismo. Ka ono, jednostavno ako vidiš da je neko trenutno bolji, kvalitetniji, da ti daje više i da, da, da je on taj koji bi trebao igrati, pa mislim da nijedan trener neće ići protiv sebe da će staviti ovoga za kojeg misli da nije bolji znate moramo se staviti u kožu ne ne, ne ne znam kak bi to objasnio ja sam e, u nekim stvarima kak bi rekao uvijek polazim od sebe i uvijek razmišljam čekaj malo pa jel bi ja to napravio pa, pa vjerojatno ne bi on, ni on to napravio kak bi rekao idealiziram si, si ljude i idealiziram si da nikad nikome ne bi radio na njegovu štetu ili na štetu nekog drugog. Tak polazim i, i, uvijek, i uvijek bi gradio svoju ekipu da igraju oni koji, koji bi trebali igrati i koji su najzaslužniji da igraju. Ja mislim da, da tak svaki trener razmišlja. Možda on vidi drugčije od nas pa ima svoje mišljenje. No, to je mišljenje, normalno, jo? ali to je normalno. No. Ne možemo svi imati isto mišljenje. E, to je normalno. To je normalno, da, ali moramo biti jednostavno Uvijek možemo reći, jel moglo je biti bolje, ali moglo je biti lošije. Moramo kad mi sad isto analiziramo normalno, mi svi kažemo u ovom trenu poslije Rusije Dalić je bio najbolji, najbolji na svijetu. Sad nam Dalić odjednom nije toliko dobar. Ali ajmo pogledati ciljeve koji su postavljeni ispred njega. Da li ih je ispunio? Manje je više. Manje više je. Da li je mogao napraviti nešto bolje? Sigurno da je. I sigurno da bi on sad nešto bolje napravio. Ne znam ovo. Trenutno u ovom trenu mi je to jako teško mm -hmm. definirati šta, šta smo mogli mi više i šta smo mogli bolje i, i da li smo mogli. S obzirom na ekipu koju imamo i, i i kak smo imali raspored i kak je to cijelo Europsko prvenstvo izgledalo. Normalno da nismo u nekim utakmicama izgledali dobro i da nismo i u onoj Ligi nacija. Nismo, ne, ne možemo njekati neke stvari, ali ne možemo isto neke sve dobre stvari sad pomest po tepih i reći niš ne valja. To baš tak ne ide. Dobro, evo, no. bilo je to zadnje pitanje. Evo, hvala ti kaj si došao. No, Kažem, no. imaš jednu toliko jedinstvenu perspektivu ovoga i iskustvo igranja i svega da, evo, meni je bilo jako zanimljivo. Nadam se da je i tebi bilo je. ugodno. Je, hvala. No. Ovoga. Dobro, ljudi, no. e, to je to. E, mi idemo na godišnji odmor, srećom, ovoga. E, I vidimo se opet tamo u kolovozu. Šesti kolovoz, mislim da je petak. E, do tada ćemo imati best of i neke specijale. Tako da ništa. Do tad. Ćao. To je to. Pozdrav.